Obilježavanja kraja jednog režima i u našoj zemlji. Okupljeni ispred ambasade, Libijci su zahtijevali da ambasador Libije, kojeg smatraju čovjekom režima, podnese ostavku. Informaciju o tome da li se libijski ambasador povukao nisu nam mogli dati ni u Ministarstvu vanjskih poslova ni u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Zvaničnu potvrdu institucije naše države mogu dati tek nakon što dobiju informacije iz Libije. Ambasador Bosne i Hercegovine u Libiji Ferhat Šeta potvrdio nam je da ambasador Libije u našoj zemlji Salem Finir prema Bečkoj konvenciji ima pravo na zaštitu u našoj zemlji i da će mu biti pružena ukoliko je zatraži. Mi smo upali u ambasadu zato što je ušao u Tripoli, haos je bio u Tripoli, zbog toga ne može niko nas tražiti, znači zbog tog razloga smo mi danas ovdje da kažemo da smo mi za to i da mi sa ono nije da Libijac, ja mislim, da ne voli Gaddafi, jer Gaddafi ništa ne nije dao pravo, mi jasno, znači, nikad nismo imali pravo. Iako je za vrijeme trajanja sukoba veliki broj BH građana napustio Libiju, neki su se ipak odlučili vratiti. Ambasador Šeta poručuje da su državljani naše zemlje dobro i zdravo, te da se situacija u Tripoliju smiruje. A što se tiče koliko je naših ljudi, u kontaktu sam. Naših ljudi je negdje oko 150 u Tripoliju. Sa svima smo u kontaktu. Tajnički sekretar ambasade, gospodin Rehan Kubat, koordinira te poslove sa našim ljudima. Ono što je najvažnije u toku cijelog ovoga rata koji je trajao 6 mjeseci, nijedan naš čovjek nije povrijeđen. Ambasada Bosne i Hercegovine u Tripoliju nije formalno zatvorena, iako je većina zapadnoevropskih zemalja to učinila. Analitičari prilika na Bliskom istoku ističu da se na dalji rasplet neće dugo čekati. Vrijeme za smjenu vlasti je davno prošlo u Libiji, ali je sada konačno došlo izgleda do onog tragičnog trenutka obračuna sa vlasti. Zašto se to dogodilo? Upravo zato što Gaddafi nije shvatio potencijal demokratski u Libiji, koji je bio po većini ocjena na minimumu, ali koji je naglo rastao. Kada će zvanično doći do smjene režima i uspostavljanje nove vlasti, analitičari ne žele špekulisati, niti o tome kakvi bi tada odnosi naše zemlje mogli biti sa Libijom. Ipak, ističu da bismo trebali nastaviti sa dobrim odnosima kao i do sada.